Što se tiče našega kluba, ipak tu ne možemo dobivati nikakve informacije jer Hajduk u ovome prijelaznom roku za sada je najtiši. Od velike četvorke jedino oko Hajduka nema nikakvoga hajpa, odnosno ništa se ne spominje da bi mogli neki igrači doći ili nešto tako slično. O Dinamu možemo jedino reći da su oni najaktivniji na tržištu, doveli su Galešića, doveli su Franjića na posudbu, a još uvijek se tu spominje i mogući drugi dolasci nekih igrača, kao što su na primjer možda Selahi, bilo se spominjalo da bi Haller mogao doći i oni su definitivno najaktivniji, a vidimo da i novi trener je došao, odnosno već se zna da je Bjelica otišao, a Fabio Cannavaro je sjeo na klupu Dinama. Od drugih konkurenata koje imamo treba istaknuti Rijeku i Osijek. Za Rijeku se ne spominju neki dolasci, ali već je njihov sportski direktor izjavio kako aktivno traže napadača koji bi mogao biti u vrhu napada, jer Komnen Andrić bi definitivno mogao napustiti klub u ovome prijelaznome roku. Tako da opet neke informacije se i dobivaju